Na izložbi sudjeluju osnovne i srednje škole naše županije. U projekt su ove godine uključene sve škole naše županije, osnovne i srednje. Predmeti koji su izloženi na izložbi su neki i manjih uzrasta, dakle ne onih samo uključenih u projekt osmih i prvih i drugih razreda srednje škole. Nažalost, ovdje nismo mogli izložiti sve predmete koji su učenici izradili na svojim ekološkim radionicama. Neke predmete ćemo možda vidjeti i danas na šetnici, ali postoji fotodokumentacija sa njihovih ekoradionica od koje ćemo izraditi plakate i na taj način obilježiti njihovo sudjelovanje u projektu Zdrav za pet ove godine. Tako je. Dječica od malih nogu moraju naučiti šta je zdravlje, jer u današnje vrijeme uslijed bombardiranja medija i svih ostalih poroka teško je naći niti i biti zdrav. Ove akcije koje mi potičemo u suradnji sa 4 ministarstva su na najboljem tragu da usadimo djeci u osnovnoj školi navike da bi poslije živjeli zdravo i doživjeli duboku starost.